1973. godine američki je Vrhovni sud donio presudu Roe vs. Wade i tada su promotori pobačaja imali isti narativ kao i danas. Moje tijelo, moj izbor. Moja mama je te iste godine trebala roditi moju sestru. No tek je na porodu saznala da nosi blizanke, pa sam ja dobio 2 sestre. Moj tata je bio liječnik, mama je imala najbolju medicinsku skrb, ali tada čak niti nisu mogli dijagnosticirati blizance. Suprotno tome, danas znamo sve detalje o djetetu u svakom tjednu trudnoće. Znamo da srce djeteta počne kucati u 20. danu. Znanost je jako napredovala, a vi, promotori pobačaja, još uvijek imate isti narativ i zato ne možete dobiti ovu borbu jer ignorirate znanost. Dakle, dajte već jednom uskladite svoje stavove sa znanosti i sa biološkim činjenicama. Dziękuję.